Dobro jutro, sve vas lijepo pozdravljam i otvaram 27. sjednicu Vlade Republike Hrvatske. Najprije vas molim da usvojimo predloženi dnevni red. Tko je za? Zahvaljujem, konstatiram da smo ga usvojili. Dopustite mi nekoliko uvodnih riječi. Prije svega želim još jednom u ime Vlade Republike Hrvatske izraziti sućut britanskoj vladi povodom terorističkog napada koji se dogodio u Londonu i odnio nove ljudske žrtve, i to nam je još jedna poruka da uz solidarnost i sućut prema našim prijateljima u Ujedinjenoj Kraljevini vodimo računa o sigurnosti i o zajedničkoj suradnji u borbi protiv terorizma, čemu će, siguran sam, doprinijeti i naš kontinuirani rad na koncepciji domovinske i nacionalne sigurnosti. Želim se također osvrnuti i zahvaliti evo još jednom iz ovog mjesta svim prethodnim hrvatskim vladama koje su sudjelovale u realizaciji projekta Međunarodne zračne luke Zagreb Franjo Tuđman, koju smo prije dva dana otvorili. Zahvaljujem i ministru Butkoviću, koji je naravno među nama sada i nositelj tih aktivnosti. Mislim da smo dobili zaista nova vrata Hrvatske koja će pridonijeti i razvoju gospodarstva cijele zemlje, Zagreba, Velike Gorice, Zagrebačke županije, ali siguran sam i ukupnom razvoju hrvatskog turizma, što će, vjerujem, pridonijeti i boljoj povezanosti Hrvatske sa zemljama jugoistoka Europe, jer ovakva zračna luka ima sve kapacitete da postane pravi hub za ovaj dio Europe, i mislim da ćemo aktivnostima koje su pred nama nastaviti modernizaciju i zračne luke u Dubrovniku. Za nekoliko dana ćemo potpisivati drugu fazu i naravno zračne luke u Splitu, ali i druge ukupne infrastrukture, Pelješkog mosta, razvoja cestovne infrastrukture i, ja se nadam, ministre, i željezničke infrastrukture koja zahtijeva jedan ozbiljni iskorak naprijed. Pred nama je danas i susret sa europskim povjerenikom za poljoprivredu, Philom Hoganom, koji dolazi ovdje u posjet i ministru Tolušiću i na konferenciju koju organizira i naša zastupnica u Europskom parlamentu, Marijana Petir. Mislim da je njegov posjet izrazito koristan s obzirom na značaj koji poljoprivreda ima u europskom proračunu, ali osobito u Hrvatskoj, gdje evo postupno sve više sredstava, sve više subvencija našim poljoprivrednicima dolazi iz europskog proračuna, smanjuje se udio tih sredstava u hrvatskom proračunu, što nam naravno koristi i pridonosi, a i dobro je da ovaj posjet slijedi nakon delegiranog akta Europske komisije koji je riješio za Hrvatsku pozitivno, osobito za Hrvatsku Istru, pitanje terana. Tako da će mi biti drago i s njim se susresti nakon vlade. U ovom tjednu imali smo i dvije zanimljive konferencije, jednu o budućnosti Hrvatske, drugu o budućnosti Europe. Poruka koju naša vlada šalje je poruka predanosti ciljevima koje smo u svom programu naveli, čvrstoj opredjeljenosti za stabilnost zemlje, našoj snazi i ustrajnosti da budemo pokretač pozitivnih promjena u društvu, a naravno i poruka optimizma. Zato očekujemo od svih članica i članova vlade da nastavimo i sa odgovornom fiskalnom politikom, sa potezima koji će pridonijeti rastu hrvatskog gospodarstva, društvenoj solidarnosti i jačanju povjerenja u institucije države, čime ne šaljemo samo poruku pravne sigurnosti, nego poruku da sve institucije prije svega trebaju služiti na dobrobit svih naših ljudi, i to je ključ. Nastavljamo pozorno pratiti i situaciju sa našom najvećom kompanijom. U tom pogledu, još jednom ponavljam, ponašamo se kao vlada odgovorno, prije svega u okviru zakonskih mogućnosti, i ono što težimo je da se osigura likvidnost kompanije, da se napravi njeno restrukturiranje i dugoročna održivost, i u tom pogledu vodimo dijalog sa svim relevantnim dionicima. Drago mi je da ćemo danas, nakon sjednice vlade, potpisati nekoliko projekata koji se odnose na kulturnu baštinu, na domove zdravlja, dakle riječ je o 43 milijuna kuna iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, dakle još jedan način konkretne koristi apsorpcije europskih sredstava, i molim vas da na tom tragu, zaista evo polako se približavamo i Uskrsu, sva ministarstva i svi ministri precizno identificiraju sva uska grla
koja moramo riješiti i eliminirati kako bi ta apsorpcija bila još bolja. Ono što također želim reći da ću u petak sudjelovati i u subotu na velikom sastanku šefova država i vlada posvećenog 60. obljetnici rimskih ugovora. Riječ je o bitnom referentnom sastanku za budućnost Europe. Usvojit će se rimska deklaracija i svojevrsna agenda koja će nakon toga slijediti, a koja bi trebala fokusirati naše zajedničke aktivnosti sa partnerima unutar Europske unije kako da ojačamo europski projekt unatoč negativnom referendumu u Ujedinjenoj Kraljevini i najavljenoj notifikaciji pokretanja postupka iz članka 50, to je pregovora o izlasku te zemlje iz Unije. Mislim da je za Hrvatsku važno da tu pokažemo i odgovornost i poruku da se u budućem razvoju europskog projekta treba ravnopravno gledati na sve države članice i bez obzira na činjenicu da Europa više brzina postoji, takva Europa mora biti otvorena i uključiva za sve da odabiru mogućnost tješnje suradnje i integracije. Napominjem također da će nas u petak popodne primiti Papa Franjo, što mislim da je jedna važna i lijepa poruka u ovom kontekstu, čemu se posebno veselim. Taj dan će u Hrvatskoj biti nogometna utakmica između Hrvatske i Ukrajine. Žao mi je da neću biti u mogućnosti biti na toj utakmici, ali ovim putem apeliram na sve hrvatske navijače, sve one koji žele dobro naše zemlji, sve one koji žele uspjeh hrvatskom nogometu, da ta utakmica i ta velika sportska manifestacija prođe u kulturnom, lijepom, sportskom, fair ozračju, bez ikakvih izgreda, bez huliganizma, da sport bude ono što treba biti, a to je ugoda i prigoda za sve naše ljude da sportski navijaju za Hrvatsku, za našu reprezentaciju, za naše igrače koji su nam puno puta donijeli jako puno veselja i tu apeliram naravno na Nogometni savez i na sve naše institucije da vode računa i o sigurnosti i o uspješnoj organizaciji ovoga važnoga događaja koji bi trebao pridonijeti i daljem procesu kvalifikacija naše nogometne reprezentacije. Očekujem da tu poruku odgovornosti svi zajedno prihvatimo i da sve prođe u najboljem redu. Evo, toliko za uvod. Sada bih prešao na prvu točku dnevnog reda i molio bih ministra Marića da nas izvijesti o prijedlogu odluke o donošenju smjernica politike državnih potpora za razdoblje 2017-2019. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče Hrvatske vlade. U skladu sa Zakonom o državnim potporama, Ministarstvo financija je zaduženo da izradi prijedlog smjernica politike državnih potpora za nadolazeće četvrogodišnje razdoblje, u ovom slučaju 2017-2019, te ga kao takvoga podnosi Vladi Republike Hrvatske radi donošenja. Smjernicama politike državnih potpora trebaju se voditi davatelji državnih potpora, ali ne davatelji državnih potpora jedinica lokalne područne, odnosno regionalne samouprave, jer imaju svoje proračune pri planiranju izradi novih prijedloga državnih potpora. U skladu sa zakonom, Ministarstvo financija daje mišljenje o prijedlogu državne potpore i njegove usklađenosti sa smjernicama politike državnih potpora. Ono što je važno reći, da se ovim smjernicama navode opći i posebni ciljevi dodjele državnih potpora, čijim ostvarenju davatelji trebaju težiti, a kao najpoželjnije ističu se državne potpore horizontalne prirode i to kako je u skladu sa praksom Europske unije za istraživanje, razvoj, inovacije, zaštitu okoliša, usavršavanje, zapošljavanje te ulaganja, posebno u obliku regionalnih potpora. Prema smjernicama davatelji državnih potpora trebaju osobito oprezno postupati pri odlučivanju o davanju državnih potpora koje po svojoj prirodi imaju negativni učinak na tržišne natjecanje. To su prije svega sektorske potpore za koje iznosi učestalost dodjele u razvoju 2017-2019. Prema ovim smjernicama naravno ide se na, odnosno treba smanjiti na najmanju moguću mjeru. Daću samo jednu ilustraciju, dakle u Europskoj uniji u 2014. su sektorske državne potpore, one koje u većoj mjeri narušavaju tržišno natjecanje prema kojim su nepoželjne, prema tumačenju Europske komisije, činile su tek oko 8% dodijeljenih državnih potpora industriji i uslugama, dok je, naravno iako bez sektora željeznica, u Republici Hrvatskoj one su u istom razdoblju na razini od 72%.
Također, ovim smjernicama davati državnih potpora upućuju se planirati dodjelu državnih potpora temeljem programa državnih potpora, posebno onih izrađenih u skladu s uredbom komisije, ako je Europska komisija ne odobrava prije njihove provedbe, već o njima samo obavještava. ISCO je u skladu i s politikom državnih potpora, koje je kroz proces modernizacije pravila o državnim potporama proširila mogućnost državama članicama kreirati mjere upravo prema ovoj uredbi. Kao i Zakon o državnim potporama, ove smjernice odnose se samo na državne potpore industriji i uslugama, a ne na državne potpore u poljoprivredi i ribarstvu. Hvala lijepo. Hvala ministre. Dakle, nastavljamo sa smanjenjem udjela sektorskih potpora, a povećavamo udjele horizontalnih potpora. Da li ste svi suglasni sa ovim prijedlogom, kolegice i kolege? Jeste, zahvaljujem. Konstatiram da smo prihvatili prijedlog odluke za smjernice za 2017-2019. Točka 2. Nacrt prijedloga zakona o potvrđivanju sporazuma o suradnji između Europske zajednice i njenih država članica s jedne strane i Švicarske konfederacije s druge strane u borbi protiv prijevara i svih drugih nezakonitih aktivnosti koje štete njihovim financijskim interesima s nacrtom konačnog prijedloga zakona. Riječ je o ugovoru kojem Hrvatska de facto pristupa, kao i brojnim drugim međunarodnim ugovorima koje je ranije sklopila Europska unija. Molim ministra Marića da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepo. Osnovna pitanja koja se predlažu urediti ovim zakonom odnose se na borbu protiv prijevara i svih drugih nezakonitih aktivnosti koje štete financijskim interesima ugovornih stranaka, jačanje administrativne pomoći u tim područjima, te pružanje uzajamne pravne pomoći koja obuhvaća traganja i privremena oduzimanja, osobito u slučajevima krijumčarenja i utaje u područjima neizravnog oporezivanja, posebno poreza na dodanu vrijednost, carina i trošarina. Inače, ovaj sporazum o suradnji potpisan je još 26. listopada 2004. godine u Luksemburgu, unutarnji pravni postupak, no isti ugovorne strane u njihovim odnosima obvezuje davanjem izjave, te se sukladno tome od 8. travnja 2009. primjenjuje između svih članica Europske unije i Švicarske konfederacije. Prilikom pristupanja sporazumu, Republika Hrvatska uz izjavu objavljuje da se središnjim tijelima ovlaštenim za provedbu predmetnog zakona uz ministarstvo. Hvala lijepo. Hrvatske eparhije se obratio sa ovim zahtjevom u povodu uskršnjih blagdana. Važno je znati da Caritas Križevačke eparhije u odnosu na OIH u obliku prehrambenih proizvoda vrijednosti 3,7 milijuna kuna, a ukoliko vlada odobri ovu odluku, Caritas će na sebe preuzeti i distribuciju, koordinaciju sa drugim Caritasima, isto kao i sličnim institucijama drugih vjerskih zajednica. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Mi smo zajedno bili u Križevcima prije par mjeseci. Mislim da je ovo dobra i korisna odluka. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da smo je prihvatili. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda. Prijedlog uredbe o sastavu i strukturi postrojbi civilne zaštite. Dakle, riječ je o novoj uredbi kojom se preciznije regulira sam ustroj i djelovanje civilne zaštite sa ciljem njene i kompatibilnosti i interoperabilnosti sa ostalim akterima, pa molim ministra Orepića, ministra unutarnjih poslova, da nas izvijesti. Izvolite. Poštovani predsjedniče, potpredsjednice, potpredsjednici, kolegice i kolege. Ja ću jednim kratkim osvrtom potaknuti usvajanje ove uredbe. Znači, prijedlogom uredbe propisuje se sastav i struktura postrojbi civilne zaštite koje se osnivaju na lokalnoj, regionalnoj i državnoj razini i predstavljaju se načela djelovanja, a ta načela su samodostatnost, modularnost i interoperabilnost. Postrojbe civilne zaštite osnivaju se prema namjeni na sljedećim razinama. Na razini općina postrojbe opće namjene, na razini gradova postrojbe opće namjene i specijalističke postrojbe, na razini županija specijalističke postrojbe, na razini Republike Hrvatske državna intervencijska postrojba. Središnje tijelo nadležno za poslove civilne zaštite može ustrojavati postrojbe, to jest module za djelovanje u međunarodnim aktivnostima. Slijedom navedenog predlaže se donošenje uredbe o sastavu i strukturi postrojbi civilne zaštite. Ministre, tko je za usvajanje ove uredbe? Zahvaljujem, konstatiram da smo je prihvatili. Prelazimo na petu točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu odluke o prijenosu prava upravljanja stanovima u vlasništvu Republike Hrvatske na Ministarstvo hrvatskih branitelja. Molim ministra hrvatskih branitelja, Tomu Medveda, da nas izvijesti. Tomu, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege. Predmet prijedloga ove odluke je prijenos prava upravljanja 10 stanova, od čega 7 stanova Ministarstva obrane i 3 stana Ministarstva državne imovine. Stanovi se nalaze u Šibeniku, Bjelovaru, Vinkovcima, Solinu, Zagrebu, Varaždinu, Ogulinu, Osijeku i Sisku.
Ministarstvo hrvatskih branitelja je neposrednim rješavanjem utvrdilo da korisnici predmetnih stanova ostvaruju pravo na stambeno zbrinjavanje kupnjom predmetnih stanova jednokratnom uplatom, odnosno da ostvaruju pravo na dodjelu i otkup predmetnih stanova te putem stambenih kredita. Predlažem donošenje ove odluke kako bi se nakon njezinog stupanja na snagu donijela rješenja korisnicima stanova. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Poštovane kolege, tko je za donošenje ove odluke? Zahvaljujem. Konstatiram da smo je usvojili i da se može pristupiti daljnim aktivnostima zbrinjavanja. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda, prijedlog odluke o prijenosu prava upravljanja stanovima u vlasništvu Republike Hrvatske s Ministarstva obrane na Ministarstvo hrvatskih branitelja. Ovdje je riječ o 40 stanova. Molim ministra branitelja, kolegu Medveda, da nas izvijesti. Izvolite. Ministarstvo obrane nositelj je prava upravljanja na 40 stanova, a svi stanovi su neperspektivni za Ministarstvo obrane, odnosno nisu namijenjeni za davanje na korištenje za službene potrebe djelatnim vojnim osobama u Ministarstvu obrane. S druge strane, Ministarstvo hrvatskih branitelja provodi stambeno zbrinjavanje stradalnika iz Domovinskog rata. Na listi prvenstva za stambeno zbrinjavanje imamo oko 12.000 zahtjeva, od kojih je oko 3.000 zahtjeva za stambeno zbrinjavanje dodjelom stana. Slijedom navedenog, predlažemo prijenos prava upravljanja navedenih stanova s Ministarstva obrane na Ministarstvo hrvatskih branitelja sa ciljem stambenog zbrinjavanja stradalnika iz Domovinskog rata. Predlažem donošenje ove odluke. Zahvaljujem. Tko je za? Hvala. Konstatiram da smo jednoglasno prihvatili i ovaj prijedlog odluke. Prelazimo na 7. točku dnevnog reda, prijedlog odluke o prodaji strateških robnih zaliha ulja za loženje srednjeg do 1% S. Molim potpredsjednicu Vlade i ministricu Dalić da nas izvijesti. Hvala lijepo. Strateške robne zalihe sadrže između ostalih roba i ulje za loženje. U ovom konkretnom slučaju ulje za loženje do 1% sumpora. I te su strateške robne zalihe u ime i za račun Republike Hrvatske drže HEP, proizvodnja 6,9 tisuća tona i isto tako i na industriju. 27,2 tisuće tona HEP proizvodnja i 6,9 tisuća tona i na industrija nafte. S obzirom da su se promijenili propisi o zaštiti zraka koji ne dozvoljavaju više upotrebu ulja za loženje sa ovako visokim udjelom sumpora, potrebno je isto tako i uskladiti stanje i strukturu robnih zaliha sa kvalitetom ložulja koje zahtijevaju propisi. HEP proizvodnja nije u mogućnosti zanoviti ovu vrstu robnih zaliha samim postupkom zanavljanja s obzirom na tehničke načine kako su ti proizvodi uskladišteni. Već je stoga HEP proizvodnja i robne zalihe su dogovorile da će HEP proizvodnja otkupiti lož ulje sa 1% sumpora od robnih zaliha i to na po cijeni od 4500 kuna po toni bez trošarina i poreza. Mislim, cijena 4500 kuna po toni bez je način na koji je izražena cijena, dakle ne sadrži trošarine i porez. I onda će HEP proizvodnja tako otkupljeno ložulje utrošiti do 31.12.2018. znači u aktualnoj sezoni grijanja, što je krajnji rok do kojeg se ovakva vrsta ložulja može koristiti. Sredstva koja robne zalihe ostvare ovom prodajom bit će namijenjena za zanavljanje robnih zaliha tijekom 2017. u skladu sa bilancom strateških robnih zaliha, a ložulje koje sadrži do 1% sumpora, a koje se skladišti u INA industrija nafte, bit će zanovljeno u redovitom postupku. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Tko je za ovu odluku? Konstatiram da smo je prihvatili. Prelazimo na 8. točku dnevnog reda, prijedlog uredbe o izmjenama i dopuni uredbe o postupku, načinu polaganja i programu državnog stručnog ispita. Molim potpredsjednika Vlade i ministra uprave, kolegu Kovačića, da nas izvijesti. Izvolite, Ivane.
Hvala vam, gospodine predsjedniče. Dakle, prijedlogom ove izmjene i dopune uredbe mijenjaju se i dopunjuju odredbe radi učinkovitije provedbe polaganja ispita te odabira najkompetentnijih ispitivača koji će pridonijeti kvalitetnijem postupku ispitivanja. Prijedlogom uredbe se propisuje i primjena odredaba uredbe i na osobe na stručnom osposobljavanju bez zasnivanja radnog odnosa kojima je omogućeno polaganje državnog stručnog ispita. Također, prijedlogom uredbe propisuje se pravodobnost podnesene prijave na način kako bi se nedvojbeno moglo utvrditi je li prijava podnesena u propisanom roku. Također, skraćuje se rok dostave obavijesti o danu polaganja ispita sa 15 na 8 dana, a u svrhu veće razine stručnosti i kvalitete u provedbi polaganja ispita predviđeno je imenovanje ispitivača iz reda drugih osoba osim državnih službenika. Predlaže se Vladi Republike Hrvatske usvajanje ovoga prijedloga uredbe. Hvala. Dobro. Hvala vam lijepa, to smo temeljito raspravili na užem kabinetu. Tko je za ovu uredbu? Hvala, konstatiram da smo ju usvojili. Točka 9. Prijedlog odluke o izmjenama odluke o pokretanju projekta e-poslovanje. Također molim potpredsjednika Vlade, ministra Kovačića, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Dakle, usvajanjem akcijskog plana strategije razvoja javne uprave u veljači 2017. godine kao ex ante uvjeta za korištenje sredstava iz Europskog socijalnog fonda, donosi se ova izmjena odluke o pokretanju projekta e-poslovanje u svrhu omogućavanja pristupa javnim informacijama i e-uslugama za poslovne subjekte na jednome mjestu. Izmjenama odluke mijenjat će se rokovi kojim se sklapaju posebni ugovori za utvrđivanje međusobnih odnosa između Vlade Republike Hrvatske, APIS-a i FINA-e. Stoga se predlaže Vlade Republike Hrvatske da usvoji ovaj prijedlog izmjene odluke. Hvala. Hvala lijepa. Tko je za ovaj prijedlog koji smatram da je koristan? Hvala. Konstatiram da smo ga usvojili. Točka 10. Prijedlog odluke o dopuni odluke o davanju suglasnosti gradu Belišću za zaduženje kod Hrvatske banke za obnovu i razvitak za izgradnju društvenog doma u Gatu. Molim ministra financija, kolegu Marića, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepo. Dopisom od 27. prosinca 2016. grad Beliš je podnio Ministarstvu financija zahtjev za izmjenu i dopunu odluke Vlade Republike Hrvatske o davanju suglasnosti gradu Belišu za zaduženje kod HBOR-a za izgradnju društvenog doma u Gatu od 8. lipnja 2016. u iznosu od 4 300 000 kuna uz valutnu klauzulu eurima uz godišnju kamatnu stopu od 4%. Kako je navedeno u zahtjevu, po dobivenoj suglasnosti Vlade Republike Hrvatske grad je sa HBOR-om sklopio ugovor o kreditu. Nakon provedenog postupka javne nabave za radove, na projektu izgradnje društvenog doma u Gatu utvrđena je razlika između ponude izvođača i sredstava planiranih troškovnikom u iznosu od 765 000 kuna. Kako bi iskoristio cjelokupan iznos kreditnih sredstava, grad Belišće traži suglasnost Vlade Republike Hrvatske za promjenu namjene korištenja neutrošenog dijela kredita. Preostalim iznosom sredstava grad bi financirao dva nova projekta i to dogradnja doma u Veliškovcima u iznosu od 600 000 kuna te izgradnja društvene prostorije dobrovoljnog vatrogasnog društva Vinogradci u iznosu 160 5000 kuna. S obzirom na izneseno, Ministarstvo financija predlaže Vladi Republike Hrvatske donošenje ove odluke o dopuni odluke o davanju suglasnosti gradu Belišću za zaduženje kod Hrvatske banke za obnovu i razvitak za izgradnju društvenog doma u Gatu. Hvala. Hvala lijepa. Tko je za ovaj prijedlog? Konstatiram da smo dali suglasnost gradu Belišću. Točka 11. Riječ je o tri mišljenja koja dajemo na prijedloge zakona koji dolaze iz Hrvatskog sabora. 11a. Najprije konačni prijedlog zakona o kvaliteti i logistici u zdravstvu. Molim ministra zdravstva, kolegu Kujundžića, da nas izvijesti. Milane, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Prijedlog zakona o kvaliteti i logistici u zdravstvu s konačnim prijedlogom zakona. Predlagatelj Klub zastupnika SDP-a u Hrvatskom saboru Ministarstvo zdravstva ne prihvaća iz sljedećeg razloga. Prijedlogom zakona o kvaliteti i logistici u zdravstvu s konačnim prijedlogom zakona u članku 1 propisuje se akreditacija i certifikacija zdravstvenih ustanova, trgovačkih društava koja obavljaju zdravstvenu djelatnost i privatnih zdravstvenih radnika, procjene zdravstvenih tehnologija, način koordiniranja i upravljanja logističkim poslovima u zdravstvu i to upravljanje zdravstvenom infrastrukturom, ljudskim resursima u zdravstvu, provedba objedinjene nabave zdravstvenih ustanova i uspostava sveobuhvatnog sustava zdravlje i telemedicina. Pitanja koja se uređuju prijedlogom zakona o kvaliteti i logistici u zdravstvu s konačnim prijedlogom zakona planiraju se u godišnjem planu normativnih aktivnosti Vlade Republike Hrvatske za 2017. godinu urediti u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, Zakonu o podacima i informacijama u zdravstvu i Zakonu o izmjenama i dopunama Zakona o kvaliteti zdravstvene zaštite i socijalne skrbi.
Sukladno godišnjem planu normativnih aktivnosti Vlade Republike Hrvatske za 2017. godinu, u daljnjem tekstu godišnji plan, i to u četvrtom tromjesečju 2017. godine, predviđeno je donošenje zakona o zdravstvenoj zaštiti koji će se urediti upravljanje ljudskim resursima i specijalističko usavršavanje zdravstvenih radnika. Vezano za dio zakonskog prijedloga koji uređuje sustav e-zdravlje, u četvrtom tromjesečju 2017. godine predviđeno je donošenje u godišnjem planu zakona o podacima i informacijama u zdravstvu. Važno je napomenuti da je u četvrtom tromjesečju 2017. godine planirano donošenje zakona u izmjenama i dopunama Zakona o kvaliteti zdravstvene zaštite i socijalne skrbi, a kojima će se između ostaloga urediti sustav kvalitete u području zdravstva. Uvidom u prijedlog Zakona o kvaliteti i logistici u zdravstvu s konačnim prijedlogom zakona i Zakona o ustrojstvu i djelokrugu ministarstva i drugih tijela državne uprave, Narodne novine broj 104/16, kojim je u članku 23 propisan djelokrug rada Ministarstva zdravstva, vidljiva je neusklađenost zakonskog prijedloga sa djelokrugom rada Ministarstva zdravstva. Hvala lijepa, ministre Kujundžić. Tko je za? Zahvaljujem, konstatiram da smo usvojili ovo mišljenje. Prelazimo na 11b, konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravima i dužnostima zastupnika u Hrvatskom saboru. Riječ je o mišljenju i amandmanima Vlade Republike Hrvatske. Molim potpredsjednika i ministra uprave, kolegu Kovačića, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Dakle, predloženim zakonom koji je predložio Klub zastupnika Mosta nezavisnih lista u Hrvatskom saboru, a koji je predsjednik Hrvatskog sabora uputio Vladi radi davanja mišljenja, predlažu se urediti sljedeća pitanja. Pravo na naknadu plaće nakon prestanka obnašanja zastupničke dužnosti do početka ostvarivanja plaće po drugoj osnovi ili ispunjenja uvjeta za mirovinu u odnosu na zastupnike koji su svoju dužnost obnašali najmanje jednu godinu ili manje od godinu dana, odnosno pod kojim uvjetima bivši zastupnik nema to pravo. Pravo je dužnost zastupnika da prisustvuju sjednicama Sabora i njegovih radnih tijela, uvjeti pod kojima će se izostanak zastupnika iz Hrvatskog sabora smatrati opravdanim, te uvjete pod kojima zastupniku ne pripada pravo na zastupnički paušal, odnosno pod kojima se iznos zastupničkog paušala umanjuje, pravo zastupnika koji nije ponovno izabran u Hrvatski sabor, na povratak na rad, na poslove koje je obavljao prije obnašanja zastupničke dužnosti ili na druge odgovarajuće poslove kod ranijeg poslodavca sklapanjem sporazuma, odnosno ugovora s bivšim poslodavcem, te briše se pravo zastupnika ukinutog županijskog doma sabora na radni prostor jedinicama lokalne samouprave. Vlada Republike Hrvatske ne protivi se donošenju predloženog zakona koji je podnio Klub zastupnika Mosta nezavisnih lista, s tim da Vlada predlaže da se izvrše odgovarajuće izmjene i dopune u vidu amandmana koje je dostavilo Ministarstvo uprave. Predlaže se Vladi prihvaćanje navedenog mišljenja. Hvala. Hvala, Ivane. Mislim da smo sa ovim mišljenjem i sa sugestijama poboljšali kvalitetu i namjeru predlagatelja, tako da se preciziraju prava i dužnosti zastupnika u Hrvatskom saboru, a osobito u kontekstu usporedbe sa ostalim dužnosnicima. Tko je za? Zahvaljujem, konstatiram da smo ga usvojili, upućujemo ga u Hrvatski sabor. 11c je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o arhivskom gradivu i arhivama. Riječ je također o zakonskom prijedlogu Kluba zastupnika Mosta nezavisnih lista u Hrvatskom saboru. Ponavljam još jednom, ova je Vlada više nego spremna na suočavanje s posljedicama nedemokratskih režima. Zbog toga jesmo osnovali vijeće prije nekoliko tjedana koje ima vrlo precizno i jasno definirane zadaće. Želimo da se ovakva intencija olakšavanja pristupa arhivima i arhivskom gradivu na što kvalitetniji i učinkovitiji način pripremi. Stoga smo, zahvaljujući doprinosima relevantnih resora, i pripremili ovo mišljenje, pa molim ministricu kulture, kolegicu Obuljen Koržinek, da nas izvijesti. Nina, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Dakle, predloženi pristup izmjene zakona na koji Vlada danas daje mišljenje u ovom obliku i sadržaju, a s obzirom na značajne primjedbe, čini se tek parcijalnim načinom uređenja ove materije, a posebno s obzirom da Ministarstvo kulture priprema cjeloviti zakon koji je predviđen planom normativnih aktivnosti za treći kvartal ove godine. U tom predloženom zakonu dostupnost osobnih podataka i pristup arhivskom gradivu temeljit će se na njemačkom modelu gdje su izričito definirani podaci koji se ne smatraju zaštićenima s obzirom da se odnose na obavljanje određenih službenih dužnosti u bivšem režimu,
te pripadnike i suradnike službe sigurnosti. Izrada novog cjelovitog zakonskog prijedloga je u završnoj fazi te će biti upućen na javnu raspravu i očekuje se da će biti upućen Hrvatskom saboru na prvo čitanje prije ljetne stanke. Novi cjeloviti zakon o arhivima mora se uskladiti i s uredbom Europskog parlamenta i vijeća od 27. travnja 2016. o zaštiti pojedinaca u vezi s obradom osobnih podataka. Za razliku od tog cjelovitog zakona koji se sa stručnjacima priprema, ovaj prijedlog izmjena zakona upućuje na samo jedan manji dio arhivske djelatnosti, te Vlada u svom mišljenju upućuje na niz nedorečenosti koje je potrebno razmotriti. Predlagatelj nije vodio računa o usklađenosti s ranije spomenutom uredbom Europskog parlamenta i vijeća koja se odnosi na zaštitu pojedinaca u vezi s obradom osobnih podataka. Uz to, smatramo kako je neprovediva odredba o beziznimnoj predaji svega arhivskog gradiva Državnom arhivu u roku od 6 mjeseci, jer bi to prema predloženoj formulaciji uključivalo predaju gradiva koja se još uvijek smatra potrebnom u redovitom obavljanju poslova tijela vlasti, kao što su, na primjer, zemljišne knjige, katastar i sl. Također, nije sagledana financijska strana ovih izmjena zakona. Predlagatelj nije izradio financijsku procjenu učinka, odnosno navodi se da za provođenje zakona ne bi trebalo osigurati dodatna financijska sredstva. U slučaju prihvaćanja ovakvog prijedloga o beziznimnoj predaji svega gradiva u roku od 6 mjeseci, prema mišljenju Hrvatskog državnog arhiva, potrebni su novi prostorni kapaciteti te izdvajanje značajnih financijskih sredstava i to otprilike 70 milijuna kuna. Slijedom svega navedenog, smatramo da predložene izmjene i dopune zakona, iako u ideji sukladne s ciljevima novog cjelovitog zakona koju izradi, nisu u potpunosti usklađeni sa EU uredbom te sa važnim hrvatskim zakonima o pravu na pristup informacijama i zaštiti podataka, te stoga predlažemo da se predlagatelju, a budući da se radi o prvom čitanju, dostave detaljni prijedlozi i primjedbe. Hvala. Hvala lijepa ministrice. Da li ima nekih komentara, sugestija? Ukoliko nema, predlažem da usvojimo ovo mišljenje koje ima za cilj pomoći kolegicama i kolegama u Hrvatskom saboru prigodom razmatranja predloženih izmjena zakona o izmjenama i dopunama zakona o arhivskom gradivu i arhivama. Ko je za? Zahvaljujem, konstatiram da smo ga usvojili. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda. Riječ je o izvješću o korištenju financijskih sredstava dobivenih od prodaje emisijskih jedinica stakleničkih plinova putem dražbi u Republici Hrvatskoj u 2015. godini. Molim ministra zaštite okoliša i energetike, kolegu Dobrovića, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala lijepo. Poštovani potpredsjedniče, potpredsjednici, kolegice, kolege, ministri. Ostvareni prihod po osnovi trgovanja emisijskim jedinicama stakleničkih plinova putem dražbi u razdoblju 2013-2015. iznosio je ukupno 662,2 milijuna kuna. Od toga iznosa u Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je uplaćeno 589,5 milijuna kuna, a u državni proračun 71,3. Od iznosa koji je uplaćen u fond, ukupno je na projekte zaštite okoliša i energetske učinkovitosti utrošen iznos od 386,5 milijuna kuna. Višak financijskih sredstava iz 2015. u iznosu od 202,9 milijuna kuna je utrošen na ugovorne projekte u 2016. godini. Hvala lijepo. Hvala lijepa ministru Dobroviću na ovim informacijama. Kao što možemo vidjeti, riječ je o značajnim sredstvima koja se prikupljaju prodajom emisijskih jedinica. Ko je za prihvaćanje ovog zaključka? Zahvaljujem, konstatiram da smo ga usvojili. Prelazimo na 13. točku dnevnog reda. Riječ je o redovitom izvješću o korištenju sredstava iz proračunske zalihe. Ovaj put smo već u ovoj proračunskoj godini, dakle siječanj 2017. Ministre Marić, izvolite. Hvala lijepo. Dakle, samo kratko, temeljem članka 57. Zakona o proračunu, ministar financija obvezan je svaki mjesec izvijestiti Vladu Republike Hrvatske o korištenju proračunske zalihe.
od ukupno planiranih sredstava u iznosu od 200 milijuna kuna za 2017. za proračunsku zalihu u državnom proračunu, u siječnju 2017. godine izvršeno je 28 milijuna kuna, od čega za isplatu mjesečnih renti po sudskim presudama 224 399 kuna, te za podmirenje naknade troškova po sudskim presudama sudske ovrhe 27 milijuna 797 tisuća. Hvala. Hvala lijepo ministre na ovom izvješću o korištenju proračunske zalihe. Tko je za prihvaćanje ovog zaključka? Hvala, konstatiram da smo ga usvojili. 14. i posljednja točka otvorenog dijela sjednice Vlade. Riječ je o verifikaciji odgovora na zastupnička pitanja. Imamo 7 pitanja. Zastupnice Ivane Ninčević-Lesardić, Branka Hrga, Tomislava Panenića, Kažimira Varde, Joška Klisovića, Željka Lenarta i Peđe Grbina. Budući da su u procesu međuresornih konzultacija odgovori usuglašeni i prihvaćeni u užem kabinetu, predlažem da objedinjeno prihvatimo ove odgovore. Tko je za? Zahvaljujem, konstatiram da smo ih usvojili, da ćemo ih uputiti predsjedniku Hrvatskoga sabora. S ovim zaključujemo otvoreni dio sjednice Vlade.